preotjevao samo plavušu i zbog jedne divne crne žene ostao bi zapamćen. No bezbrojni hitovi legende hrvatske estrade Krunoslava Kičeslavinca pjevali su se diljem bivše države, ali i daleko od domovine u Australiji, Americi, Rusiji, donoseći posebice našim Hrvatima raseljenim širom svijeta dragu hrvatsku riječ. Talentirani showman na nekadašnjoj televiziji Zagreb osmišljavao i vodio popularne i iznimno gledane večernje glazbene emisije. Više od pola svojih programa sam gotovo sam režirao i scenarij pisao sam za svoje programe. A najbolju suradnju sam imao zapravo sa Tonijem Martijem, koji je to znao cijeniti, znao je poštivati. Surađivao je s legendama hrvatske estrade kao što su Đorđe Novković, Zdenko Runjić, Arsen Dedić, Drago Britić, Hrvoje Hegedušić i mnogi drugi. 90-ih odlučuje ući u politiku, odrađuje i jedan saborski mandat. I u sabornici danas odjeknula je vijest o Kičinoj smrti. Stoga evo želim u ime svih tamburaša, svih kulturno-umjetničkih društava, pjevačkih skupina, koje su na bilo koji način surađivali sa ovim velikim čovjekom, reći jedno veliko hvala za ono što je učinio za naš kraj, što je učinio za domovinu Hrvatsku. Iako je najveće hitove snimio uz gitaru, tamburica i rodna Slavonija bili su druga polovina Kičina bečarskog srca, koje ga je, nažalost, prerano izdalo.